u društvu Maide Srabović, Koprivničanke, koja je zapravo sada sa adresom u Peterancu. Ovdje je zapravo završen film kojeg vidimo u pozadini, Fačuk. Maida, reci nam, o čemu se ovdje radi? Radi se o kratkom animiranom filmu koji je inspiriran podravskom naivom i slikarstvom Mije Kovačića. Upravo je završen u produkciji Tetrabod studija i kreće na svoj festivalski život. Da, nekakve si festivale već objavila, gdje će se moći gledati sve film? Prvo ćemo ga moći gledati na Anima Festu u Zagrebu i to u selekciji hrvatskog filma i u glavnom natjecanju, a tjedan odmah nakon toga na festivalu u Annecyju. To je jedan od najcjenjenijih festivala animiranog filma u svijetu i Fačuk je uvršten u natjecateljski program Perspectives. A Koprivničanci, gdje će ga oni moći vidjeti? Koprivničance čeka premijera na jesen u suradnji sa Muzejem grada Koprivnice, te će u isto vrijeme biti i making of izložba u galeriji gdje ćete moći zaviriti u proces nastanka filma.